a u Zagrebu je Martina Kiseljak, Martina, udruga Franak koja okuplja korisnike kredita u švicarskim francima, već je održala hitan sastanak u Ministarstvu financija. Strahuju dakle od mogućeg novog vala rasta kredita. Šta je dogovoreno? Još nije ništa dogovoreno, naravno to je bio tek prvi hitan sastanak. Međutim, na tom sastanku udruga Franak zatražila je od države pomoć. Oni su predložili da se donese jedna uredba, da se postigne dogovor s bankama i da se proglasi svojevrsni moratorij na kredite vezane uz valutnu klauzulu, vezane uz švicarski franak. Prema tom moratoriju tečaj i dalje bi se krediti, rate kredita obračunavale po tečaju koji je vrijedio prije ovog poremeća. Dakle, prema današnjem tečaju. U udruzi banaka kažu da ako se ništa ne dogovori, ako se ne postigne neko rješenje i dogovor s bankama, da će svi korisnici kredita u švicarskim francima, a njih je u Hrvatskoj oko 60.000, da će biti u ozbiljnim problemima. Inače, hrvatski građani imaju oko 3 milijarde eura kredita u valutnoj klauzuli vezanoj uz švicarski franak, a od toga 2.700.000 eura su stambeni krediti. Razgovarala sam malo prije s jednom korisnicom kredita u švicarskim francima, članicom udruge Franak. Ona kaže da je rata danas 500 eura, a ako se promijeni tečaj, kako je najavljeno, njezina će rata porasti za 66 eura. Inače, podsjećam da je udruga Franak zajedno sa udrugom Potrošač već tužila 8 hrvatskih banaka upravo zbog ove valutne klauzule vezane uz švicarski franak. Dobila je spor, međutim, Vrhovni sud je dio presude vezane uz tu valutnu klauzulu poništio i cijeli slučaj sada je na reviziji. Neslužbeno doznajem da će se u Ministarstvu financija nakon ovog današnjeg prvog sastanka sa udrugom Franak sutra održati još jedan sastanak sa predstavnicima udruge banaka. Dakle, rekla si na Martina šta je ključno upozorenje, tako da kažemo ključna poruka Hrvatske udruge banaka. Šta još kažu iz tog udruženja? Oni priznaju da je zapravo došlo do panike i to naravno ne samo u Hrvatskoj među korisnicima kredita u švicarskim francima, već na svjetskom tržištu. Poručuju da bankama nije u interesu da zbog valutne klauzule rastu rate kredita, nego je bankama u interesu da korisnici te kredite vraćaju. Zbog toga najavljuju kako postoji niz mogućnosti da banke izađu u susret korisnicima kredita u švicarskim francima. Imamo izjavu. Pretpostavljam da će banke sukladno svojim poslovnim mogućnostima pokušati još nešto učiniti da izađu u susret dužnicima u švicarcima, kao što su već potpisale jedan memorandum s Vladom Republike Hrvatske, aneks memoranduma, kamate su smanjene temeljem Zakona o potrošačkom kreditiranju, a banke su i same nudile i mimo toga niz mogućih konverzija i raznih drugih mjera korisnicima kredita, što je blizu četvrtine dužnika u švicarskom franku je nešto već učinila. Prema tome, mogućnosti su tu, ali treba pričekati da se možda situacija smiri, možda uopće neće biti potrebna.